Povodom obilježavanja Međunarodnog dana turističkih vodiča u Splitu je predstavljen četvrti broj edukativno-informativnog godišnjeg biltena Udruge turističkih vodiča Split, a predstavljeni su i rezultati nekoliko akcije koje je udruga provodila ove zime. Udruga turističkih vodiča Split, Međunarodni je dan turističkih vodiča koji se obilježava 21. veljače, iskoristila kako bi svoje djelovanje predstavila javnosti te kako bi promovirala četvrti broj edukativnog i informativnog godišnjeg biltena guides.hr. Mi ga obilježavamo na način da čisto se želimo obratiti malo javnosti, skrenuti pažnju na naš rad. Mi smo važan dio turističkog uspjeha ovog grada prošle godine i ove regije i iz tog razloga mi smo sad za ovaj dan izdali našu četvrtu po redu publikaciju godišnju, naš bilten guides.hr, u kojem mi obrađujemo nekakve teme lokalne. Zatim to je edukativno-informativni časopis i recimo skrećemo pažnju na neke činjenice. Tu su iskustva naši, to uglavnom uređuju naše kolege vodiči, pišu i fotkaju i ne znam, ima recimo tekst naše kolege Ivančića koji je bio na Kubi, pa naše kolegice koja je bila na predstavljanju Meštrovića u Rodenovom muzeju u Parizu, pa naše kolegice koja je bila u Štokholmu i tako ima toga. I naravno imamo jedan, dva, tri teksta koji se bave jednim dijelom hrvatske baštine tradicijske koji je vrlo zanemaren, to je primjerice suhozidi i drvena brodogradnja i mi malo skrećemo pažnju na to i to je recimo možda i nekakva posredna poruka i Ministarstvu kulture da se ozbiljnije pozabavi tim važnim segmentom dalmatinske tradicije koji gosti prepoznaju i tako dalje. I mi smo sad tu skrenuli pažnju na tome i recimo donosimo i tekstove primjerice o nekakvim stvarima koje su manje poznate, a vrlo su važne i atraktivne, primjerice u Šuplja crkva ili crkva Svetog Petra i Mojsija u Solinu ili groblje Marusinac koji je 200 metara od salone, praktički od parkinga, a vrlo malo ljudi i gostiju ode tamo jer nekako nije na ruku, svi ode na Manastirinu, a malo ko na Marusinac koji je isto tako atraktivan i značajan lokalitet. Splitska udruga turističkih vodiča svoj rad javnosti pokušava približiti nizom akcija tijekom godine. Tako su se članovi udruge uključili u Noć muzeja tijekom koje su organizirali besplatna vođenja građana kroz Dioklecijanove podrume, a posebno je zanimljiv projekt Dioklecijanova škrinjica. Mi koristimo i ovu presicu danas za prezentaciju jednog drugog dijela naših aktivnosti, ovo što radimo tokom zime. Mi imamo jednu veliku akciju besplatnih vođenja, ne samo za dan vodiča što radi drugi grad, nego tokom 3 mjeseca. Mi smo primjerili se imali 110 organiziranih vođenja u posljednja 2 mjeseca, od toga 77 grupa školske djece, trećaši, Splita i Suburbije. Dakle, jednostavno matematikom dođete do broja od 3000 đaka koje smo mi na neki način približili baštini. To su trećaši, četvrtaši uglavnom, kojima smo mi približili baštinu i to je naprosto jedan jedini temelj na koji mi možemo u budućnosti očekivati da će se bolje voditi briga o baštini. Ne na način koji nije zadovoljavajući, ja to moram naglasiti, u ovom trenutku u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Apsolutno ne. Sve ove aktivnosti Udruga vodiča organizira u suradnji s gradom Splitom i turističkom zajednicom Splita, a za svoj su rad dobili i nagradu i priznanje od turističke zajednice, što je još jedan vjetar u leđa splitskim vodičima, koji su svjesni činjenice kako su oni bitan element turističkog uspjeha grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije.